ime sela Bukovića časnije pozdraviti sve prisutne i poželiti im ugodno raspoloženje prigodom ove proslave. Posebno pozdravljam Zdravka Zečevića, predsjednika Vlade Republike Srpske Krajina, narodnog junaka Rašnatovića Željka Arkana, generala Čukića. Braćo i sestre, prošlo je samo 2 godine od kada se na ovom istom mjestu osnovan SDS za Buković i od kada je zapaljena iskra ustanka. Naši putevi i putevi ustaške države davno su se i definitivno razišli i što nam se prije skinu s vrata, bit će bolje za nas, a Boga mi i za njih. Eto, to je dati okvir za ponašanje političkog vodstva krajine. I odstupanje od takvih zadatih ciljeva ne može biti uprko želji ustaške vlasti. U razgovorima koji će se sa ustaškom vlašću neminovno voditi, može se razgovarati samo o načinu našeg razgraničenja. Nikako o sudbini naših granica ili takozvanih ružičastih zona koje su definitivno utvrđene i od naše vojske zapotjednute. Pozdravljam sa ovoga mjesta odakle smo krenuli u prve akcije, gdje smo se skupili kad smo otišli iz Zadra sa puškama koje smo ukrali dolje ustašama. A gdje su bili tada generali? Gdje su bili oficirina? Što nisu onda branili ovaj narod? Nego su vidjeli i gledali ko će ići gdje. Da li će biti većina vamo ili tamo i kad se stale gospodine ili će ići Srbija. Ali kad su vidjeli da narod ne prema Srbiji, jer ovo je srpski narod od uvijek bio i bit će. I nema ti ustaša koji će nas pobjediti. I sada, kad treba da napravimo vojsku svoju, nama se ulaće, uvišće, guzanje, Rezilebović i ostali nesposobni kadar koji će ovaj narod odnijeti u propast, ali mi nećemo to dozvoliti. Je li tako da nećemo? A vjerujte da smo mi ta snaga koja će obraniti ovaj narod. Vjerujte nama, nema tog specijalnog statusa. Jedino mrtvi molimo specijalni status. Jedino mrtvi. Mi smo išli u Zadar da generalima i glacimo namještaj. Bože za cvijeće. Dobili dolje šamare od ustaša, ponižavali su nas. A Zadar smo mogli osvojiti. Biograd, sve jedno imali smo sa Srpskom mori svoju luku. A on nas sada opet za nos luku. Tako je, majku, lebe! I nemojte da odbacivate oružje, jer ustaše, ustaše muslimani i ostali dok su nas susjedi. Nemojmo i nikad vjerovati, doće po noći pokoće nas. Nikad i vjerovati dok imamo takve susjede. A mi smo njima molili za specijalni status, a ne on nama. A vidite gdje smo mi došli, on nam daje specijalni status. Molimo jedno se zbog toga stidimo što su nas izdale. Naše ustaše, a još ima, ulizivaju se u proforu, otikavaju gdje smo sakrali još top koji ili tank. Tako je treba da odmah listu mjesta ubijamo. Isti rad je protiv nas. I svaka puška koja je sad pomazana i stoji pod jastukom svakom čovjeku, on je sposoban da ode na položaj za 10 minuta. A dok je ovaj izvrta iz skladišta od uprofara do ustaša, ljudi su rekli vjeruj u se i u svoje kljuse i nikoga više. Živio srpski narod!
Popovića čast je pozdraviti sve prisutne i poželiti im ugodno raspoloženje prigodom ove proslave. Posebno pozdravljam Zdravka Zečevića, predsjednika Vlade Republike Srpske Krajine, narodnog junaka Rašnatovića Željka Arkana, generala Čukića. Braćo i sestre, prošlo je samo dvije godine od kada se na ovom istom mjestu osnovan SDS za Buković i od kada je zapaljena iskra ustanka. Naši putevi i putevi ustaške države davno se i definitivno razišli i što nam se prije skinu s vrata, bit će bolje za nas, a Boga mi i za njih. Eto, to je dati okvir za ponašanje političkog vodstva krajine. I odstupanje od takvih zadatih ciljeva ne može biti uprkos želji ustaške vlasti. U razgovorima koji će se sa ustaškom vlašću neminovno voditi, može se razgovarati samo o načinu našeg razgraničenja. Nikako o sudbini naših granica ili takozvanih ružičastih zona koje su definitivno utvrđene i od naše vojske zapotjednute. Pozdravljam vas sa ovoga mjesta odakle smo krenuli u prve akcije, gdje smo se skupili kad smo otišli iz Zadra sa puškama koje smo ukrali dolje ustašama. A gdje su bili tada generali? Gdje su bili oficirina? Što nisu odmah branili ovaj narod? Nego su vidjeli i gledali ko će ići gdje. Da li će biti većina vamo ili tamo i zato stale gostane? Sela Bukovića čast je pozdraviti sve prisutne i poželiti im ugodno raspoloženje prigodom ove proslave. Posebno pozdravljam Zdravka Zečevića, predsjednika Vlade Republike Srpske Krajine, narodnog junaka Rašnatovića Željka Arkana, generala Čukića. Braćo i sestre, prošlo je samo dvije godine od kada se na ovom istom mjestu osnovan SDS za Buković i od kada je zapaljena iskra ustanka. Naši putevi i putevi ustaške države davno se i definitivno razišli i što nam se prije skinu s vrata, bit će bolje za nas, a Boga mi i za njih. Eto, to je dati okvir za ponašanje političkog vodstva krajine. I odstupanje od takvih zadatih ciljeva ne može biti uprkos želji ustaške vlasti. U razgovorima koji će se sa ustaškom vlašću neminovno voditi, može se razgovarati samo o načinu našeg razgraničenja. Nikako o sudbini naših granica ili takozvanih ružičastih zona koje su definitivno utvrđene i od naše vojske zapotjednute. Pozdravljam vas sa ovoga mjesta odakle smo krenuli u prve akcije, gdje smo se skupili kad smo otišli iz Zadra sa puškama koje smo ukrali dolje ustašama. A gdje su bili tada generali? Gdje su bili oficirina? Što nisu odmah branili ovaj narod? Nego su vidjeli i gledali ko će ići gdje. Da li će biti većina vamo ili tamo i zato stale gospodine ili će ići Srbija. Ali kad su vidjeli da narod je prema Srbiji, jer ovo je srpski narod od uvijek bio i bit će. I nema tri ustaša koji će nas pobijediti. I sada, kad treba da napravimo vojsku svoju, nama se ulaže, uvijek će, gore.
propast, ali mi nećemo to dozvoliti. Nećemo to dozvoliti.